Lijepo vas pozdravljam, dragi gledatelji YouTube kanala Biblija na dlanu. Dobrodošli na još jedno druženje gdje ćemo otvoriti ponovo Božju riječ. Ja sam Dario Kovačević i veseli me što i broj subscribera, odnosno pretplatnika, raste i dobrodošli. Recimo da se nalazite u situaciji gdje želite iznova početi odnos sa Bogom, da se želite duhovno obnoviti. U ovom video prilogu iznosim 7 razloga zašto je taj proces bez Biblije nemoguć. Vidit ćemo 7 djelotvornosti učinaka Svetoga pisma koje čini na čovjeka koji ga proučava. Zato ostanite sa mnom da vidite što će to Biblija učiniti za duhovnu obnovu svakog čovjeka koji je uzme u ruke. Prva stvar zbog koje je Biblija toliko neophodno potrebna jeste što nas ona upoznaje sa Isusom Kristom. A ova su opisana da trajno vjerujete da je Isus Mesija, Sin Boži, te da vjerujući imate život po njemu. Sveto pismo ima suštinski cilj da nas upravo upozna sa Isusom Kristom, sa onim što je On učinio za nas i što čini i što će učiniti. Inače, gledajući Stari Zavjet, On kao da prstom upućuje na budućnost, na Golgotu, jer je sve usmjereno na dolazak Isusa, Mesije. A onda Novi Zavjet nam opisuje kako je On došao i kako je zapravo bio. Tako da Stari i Novi Zavjet upućuju uvijek na centralni događaj, a to je smrt Isusa Krista. Znajući to, otvara nam se vidik da prepoznamo koliko nas Isus voli. Sveto pismo će nam dati uvid da je Isus došao da traži i da nađe ono što je izgubljeno. Vidjet ćete i spoznat ćete Isusa koji čezne za vama, koji vas voli, koji radi prvi korak da vas spasi. On je već umro za vas, zato će proučavanje Biblije nama objelodaniti ljepotu Kristova karaktera koji će nas transformirati. Druga stvar zašto je Biblija bitna, kaže Ivan sljedeće: upoznat ćete istinu, a istina će vas osloboditi. Dragi moji, u Bibliji ćete naći istinu koja će vas osloboditi od bilo kakvog ropstva što vas možda Sotona pritišće sa raznim navikama, ovisnostima. Upoznavajući Bibliju, upoznavajući Isusa, On je taj koji vas može razriješiti svih okova. On je taj koji vam daje slobodu. Isus će vas osloboditi, a vi ćete upoznati istinu koja je predivna. Volio bih vam to prikazati još praktično. Jednom zgodom sam bio u posjeti, kako smo bili na ručku, zapelo mi je nešto između zuba i ja volim koristiti zubni konac. I pitao sam da li kojim slučajem imaju zubni konac da si očistim zub. Kaže, imam, osoba mi daje zubni konac i vidite da se on izvuče. I sada ona kaže, čekaj, idem po škare. I sad ona tamo traži škare, ja kažem, pa šta će ti škare? Pa kaže da prerežem ovo. Pa ja reko, ima ovdje poseban rezač s kojim samo ovako precvikate ovaj konac i imate mogućnost da ga iskoristite odmah. A ona kaže, joj, pa ja to nisam znala. E, vidite, dragi moji, tako su mnoge religijske prakse uvedene i odnos sa Bogom je toliko zakompliciran, a On je zapravo toliko jednostavan. Kaže Isus, zazovi me, ja ću te osloboditi. On ti je nadohvat ruke, ne treba tebi tamo nekih škara okolo. Nama treba istina. Vidite kako istina oslobađa. Oslobađa nas raznih škara i putova i traženja. Isus je nadomak ruke, On ti želi pomoći. Vidite kako dobra informacija olakšava život i logično je i jednostavno je. Tako je evanđelje. Ljudi su zakomplicirali evanđelje. Ono je apsolutno jednostavno. Zazovi Isusa, On će te osloboditi od tjeskobe. On će te osloboditi od tuge, nemira, besmisla. Da će ti nadu, mir, da će ti ispunjenost, a iznad svega oprošta i grijeha. To je ono što ti tako nadohvat ruke. Samo ga zazovi i On će te osloboditi. Zatim tu je treća stvar. Sveto pismo će nas umudriti za razna životna pitanja. Jer od djetinjstva poznaješ sveta pisma koje te mogu učiniti mudrima za spasenje po vjeri u Krista Isusa. Svatko je pismo od Boga nadahnuto i korisno za pouku, za karanje, za popravljanje
i odgajanje u pravednosti da čovjek Božji bude savršen, opremljen za svako djelo ljubavi. Sveto pismo nas oprema da znamo prepoznati svoju ulogu, da budemo puni ljubavi, da pomažemo ljudima. Sveto pismo je kompas koji nam pokazuje smjer kretanja. Ono izoštrava našu savjest, ono izoštrava našu odgovornost prema ovoj planeti. I zato su prava Božja djeca uvijek konstruktivni, uvijek gledaju oplemeniti. I Sveto pismo je upravo sjeme koje se rađa u čovjekom životu i onda raste plod s kojim blagosiljemo druge ljude. Dakle, Sveto pismo nas odgaja i sprema za službu koja će biti blagoslov čovječanstvu. Četvrta stvar, Sveto pismo nam daje pobjedu nad grijehom. Čisti nas od grijeha i Sotona mora bježati. U srce pohranih riječ tvoju da protiv tebe ne sagriješim. Kad pohranimo Božju riječ u srce, Sveti Duh koristi pohranjenu riječ i uzima je kao mač i s njom je tjera iskušenja i Sotonu. I vjerujte mi, kad smo mi ispunjeni Božjom riječu, Sotona bježi. Sjećate se kako se Isus odupirao i pobjedio Sotonu u pustinji? Pisano je, pisano je, pisano je. Tri puta mu je rekao na njegovo velika tri iskušenja. Tako kaže riječ Gospodnja, ja ću se nje držati, pisano je, i Sotone mora odstupiti. Pohranite Božju riječ u svoj um, čitajte ju, bježat će Sotona iz vašeg uma jer se on ne može nositi sa obećanjima Božje riječi. Sveto pismo je svjetlo. Tvoja riječ nozi je moja svjetiljka i svjetlo mojoj stazi. Dragi moji, Sveto pismo obasjeva našu prošlost i budućnost. Ono nam razjašnjava gdje se mi nalazimo. Sveto pismo nam kaže kako smo nastali, govori nam o situaciji i svijetu kakav je bio i prije stvaranja. Sveto pismo nam daje objavu što će biti u budućnosti i govori nam gdje se sada nalazimo. Dakle, Sveto pismo je posebno po tome što nam objavljuje budućnost. Kaže Bog, ja sam onaj koji od početka svršetak otkriva i unaprijed javlja što se još nije zbilo. Ja kažem, odluka će se moja ispuniti. Bog je nama dao svjetlo da mi točno znamo kuda idemo i vi činite dobru stvar ako upirete svoj pogled u Sveto pismo koje nam rasvjetljuje put i točno znamo gdje se nalazimo, što nam daje potpuno povjerenje i sigurnost da je sve pod kontrolom. Zatim Sveto pismo nam daje čvrstu nadu. Uistinu sve što je nekoć napisano, napisano je nama za pouku da strpljivošću i utjehom koje daje pismo trajno imamo nadu. Bog želi da mi, gledajući razne situacije u kojim se našao Božji narod u prošlosti, znamo da kako je Bog vodio narod u svoju prošlost, junake vjere, mi se možemo s njima poistovjetiti i možemo čvrsto ići naprijed sa spoznajom da će Bog sve ostvariti što je i obećao. I sedma stvar, što će učiniti Sveto pismo za nas? Ono će raspaliti oganj oduševljenja u našim srcima. Bićemo oduševljeni što god da nas zadesilo. Oni jedan drugome rekoše, zar nije srce gorilo u nama dok nam je putem govorio i tumačio pisma? U isti čas se digoše i vratiše u Jeruzalem gdje nađoše 11 njihovih drugova i rekoše, zaista Isus je uskrsnuo. Dragi moji, oni su bili toliko očajni, obeshrabreni, razočarani. Međutim, Isus otvara Sveto pismo. On je rekao, evo vidite moje rane, vidite ruke, ja sam ustao, vidite to čudo. Isus nije htio tako dokazati, nego on je uzeo Sveto pismo. Vidite, mnogi griješu tome što se toliko oslanju na razna čuda, mjesto da uzmu ono što je sam Isus radio, uzeti Sveto pismo koje će nas uputiti, učvrstiti, a kada to činimo, onda sam Isus nas poučava o vječnim stvarima, o vječnim istinama. Naše srce će se tako raspaliti ognjem ljubavi prema Isusu, prema ljudima, prema svijetu. Mi ćemo biti promijenjeni. Ljudi koji su išli kući tmurnih pogleda, vukli su se, da tako kažem, do svog doma, sada odjedanput od radosti trče u Jeruzalem. I dragi moj, Bog želi da ti budeš tako oduševljen. Što god se dešavalo, dolaze teška vremena, ali ti moraš biti svjestan
svjestan da uskoro će doći taj Jeruzalem, zlatni grad, i to nas treba držati oduševljenima sa spoznajem što će uslijediti. Kad sam ja čuo da ću dobiti BMX kao mali, tjednima sam se radovao unaprijed onome što ću dobiti. I nije me bilo briga što moram proživljavati kroz te dane čekajući svoj bicikl. Tako i Bog želi da što god mi prolazimo, držimo se njega i on će nas blagosloviti. Mene zanima koje od ovih učinkovitosti i djelotvornosti Svetoga pisma se najviše očituje u vašem životu, u čemu najviše uživate u Svetom pismu. A isto tako, ja sam napravio svoj redoslijed. Vi slobodno u komentarima možete napisati vaš redoslijed. Možete čak ubaciti nešto što sam ja možda propustio, jer Biblija je učinkovita i po drugim mnogim pitanjima. Tako da očekujem vaše komentare. A uskoro snimam klip o Bibliji općenito, jer mnogi ljudi misle da ona nije vjerodostojna i tko je pisao, kada, zašto, razne činjenice, i zato pretplatite se na kanal kako biste bili informirani o tom videu. I neka vas evo sve Bog blagoslovi.